Pa nakon rekonstrukcije, znači, imat ćemo jednu kolsko-pješačku zonu sa kontrolisanim ulaskom za dostavna vozila. Naime, buduća saobraćajnica imaće koridor za vozila, za vozila oko od 5,5 metara i obostrane trotoare sve do objekata širine 7 metara. Šta nas još novo očekuje u ovoj ulici? Kolovoz će, znači, biti popločan granitnim kamenim kockama, dok će biti trotoari od kamenog piščara, od ploča kamenog piščara sa bordurama i taktilnim površinama za invalidna lica, odnosno slabovida lica. Također imat ćemo novu rasvjetu, prigodan mobilijar, dopunu zelenila, odnosno zasada stabla, kao i sve gotovo nove podzemne instalacije. Jeste li vi zadovoljni radovima do sada? Pa s obzirom na probleme koje su se javljali tokom izvođenja radova i da je trebalo izvršiti dopunu projekata u više navrata, ipak smo zadovoljni kako radovi napreduju. A kakav će biti režim saobraćaja? Pa to ostaje kasnije da naš resorni sekretarijat za saobraćaj reguliše, ali računamo poput Bokeške ulice samo u određenom periodu za dostavna vozila za lokale koji se nalaze u ovoj ulici. A kako je predviđeno funkcionisanje pješačke zone? Pa, znači, imat ćemo dvostrane trotoare širine 7 metara na kojima će vjerojatno biti postavljene i vraćene ove ljetnje bašte lokala, a sve ostalo je, znači, predviđeno za pješake i ostavit će se neki pješački koridori. Nakon također tih, nakon što vozila dostave robu i zatvore se, da kažem, te rampe, sva površina će biti namijenjena za pješake. Da li očekuje neke klupe, neki mobilijar, drugi? Naravno, znači, bit će postavljen kompletan mobilijar u skladu sa glavnim projektom. Znači, još uvijek smo na radovima na ovoj prvoj dionici i mi smo počeli sa pripremama pred novogodišnje praznike, gdje smo krenuli sa uklanjanjem tendi i ljetnjih bašta lokala, da bi zvanično izvođač nakon novogodišnjih i božinjih praznika 17. januara bio uveden u posao. I ovu prvu dionicu do Hercegovačke ulice računamo da ćemo raditi, odnosno osposobiti središnji koridor za popločavanje početkom idućeg mjeseca, nakon čega bi izvođač napao koridore koji su ostavljeni za pješake do objekata i naravno otpočeli sa uklanjanjem tendi i lokala, bašti, ljetnih bašti lokala na preostalom dijelu sve do Bokeške ulice. Tako da ugovoreni rok je 6 mjeseci i, kažem, pored svih problema koje smo imali i koje nailazimo svakodnevno na objektu, nadam se da ćemo do sredine jula imati kompletno završenu saobraćajnicu.